punih 15 godina ovdje u Dugopolju imamo međunarodne folklorne susrete. Ovaj večeras doveo je puno sudionika iz raznih zemalja, pa da čujemo ko je to sve večeras bio u Dugopolju. S obzirom na ovo jubilarni 15. međunarodni folklorni susret Ljepota u kamenu kamenitom, potrudili smo se i stvarno u suradnji sa svojim suorganizatorima mediteranskih folklornih susreta doveli smo veliki broj sudionika. Ove godine nama su u goste došle folklorne skupine iz Rusije, iz Moskve, folklorna skupina iz Slovačke, iz Subovčana, došla nam je folklorna skupina iz Češke, stigla nam je grupa iz Bosne i Hercegovine, konkretno iz Gračaca, iz Rame, iz Ramske doline. Primili smo čak dvije skupine iz Makedonije, obe su doduše došle iz Bitole, ali posredstvom različitih kulturnih društava iz naše regije, tako da smo dobili dvije folklorne skupine eminentne, jedna je folklorni centar Etno Ilinden iz Bitole, a druga je Goce Delčev. I naravno, evo, večeras su je predstavili, s obzirom da su 15. jubilarni folklorni susreti i domaćini kulturno-umjetničko društvo Pleter, koje je s ovim susretima započelo 2004. godine, kada smo praktički proslavljali svojih prvih 5 godina djelovanja. Znači, evo, sad uz ovih 15 godina, što drugo kazat nego mi ulazimo u svoju veliku 20. obljetnicu djelovanja u Dugopolju. Mi smo iz Bitolj, iz Makedonije, od Centru za edukaciju i negovanje tradicije i folklora. Večeras na ovoj vaši međunarodni festival smo prvi put, inače nekoliko puta smo bili po Hrvatskoj. Izvodili smo naš autentični program iz našeg regiona i nadam se da ova saradnja i pokane traje i dalje na drugim festivalima u Dalmaciji, a osobito ovdje u okolini Splita. S obzirom da ste prvi put ovdje u Dugopolju, kako vam se sviđa? Ja nisam prvi put u Dugopolje. Ja imam već oko 15 godina saradnja sa ove organizatori Marijana i Oliver Rogočić. Zahvaljujem njima i čitava organizacija što smo mi tu i nadam se da druge godine dobit ćemo opet pokanu da dođemo u Splitu i u Dalmaciji, naravno. Dolazim iz Rame i vidjeli ste hodočašće Gospi Ramskoj, to je povezano sa Sinjem, budući je Gospa ista i čak je ona slika koju smo nosili, Gospa Sinjska i Gospa Ramska, a onda ono hodočašće kako je nekada bilo, to znači da je svijet prvo dolazio hodočastit neki pješke, neki čak bosi ili na koljenima, a onda bi nakon molitve koju smo mi ovdje prikazali u pjesmi Gospi, onda nakon toga slijedi kolanje, igranje, ašikovanje, bacanje kamena s ramena, trusa, taraban, ganga i bečarec, dakle puno toga što je duh naroda imao, onda bi pokazivao poslije. Mislim, jer vremena ne samo davna, nego sve do prije 40-50 godina nije bila misa samo misa, nego i ono što je poslije mise, to je bilo jako bitno. We are the ensemble from Slovakia, and we performed Czech dances of the eastern region of Slovakia. This is your first time here, so what are your impressions? We very like it here, and we are looking forward to our next visit. Hrvatsko is very nice place, and there are very good eating, very good food, and. Very good, very nice nature. Did you see some of the other dances and do you like it? Yes, we saw Russian music, we listened it, and it was nice because it was so fast and nice, kind. And did you see our dances? Do you like it? Yes, we saw Croatian dances too, and we are amazed because it was so great.
My group is from Russia, and we performed different kind of music tonight, from Russian folk music till the Greece music and every stuff like American music and so on. So we play like all kinds of music, starting from Russian folk till jazz, classical music, like just everything. How did you like tonight? We liked it very well. The organization was perfect, and all members of the festival, they were so interesting, presenting their own culture. It was really a pleasure to be part of that. Mi dolazimo iz Bitolj Makedonije, iz ansambla folklora Goca Delčev. Danas smo se predstavili sa grupe bubnara, solo tačka, i sa jednom gajdađijom Simešom Grujovskom. Ostalo što smo izveli, to su pesme i igre iz Egejske Makedonije. Nadamo se da smo se dopali vašom publikom. Mi dolazimo za prvi put na ovaj festival i na istinu smo voduševljeni sa vašom organizacijom i sa sve što se desilo na ovom festivalu. A jeste li oduševljeni sa drugim plesovima iz drugih zemalja? Pa kako da ne, sve zemalja imaju svoj folklor i svi se predstavljaju onako kako mogu i da predstave svoje zemlje na sve bolji način. Iako si večeras bila u ulozi voditeljice, a ne plesačice, dugogodišnja si članica Kuda Pleter, pa nam možeš reći šta su oni večeras plesali. Dugopoljci su večeras plesali, rekli bi mi, svake godine tradicionalno, ono što najviše vole, najodanije čuvaju, sa pivanjem uravno, sa rerom, sa tradicionalnim kolom koje je običajem derneka. Mislim, ono nešto najljepše za prezentirati mjesto iz kojeg dolazi. Svih 15 godina vjerno pratiš ove folklorne susrete, pa da čujem malo dojmove. Dojmovi su uvijek odlični, prvenstveno iz razloga što Dugopolje uvijek pruži izvrsno kvalitetan program za svoje mještane. Ja sam čak komentirala s Marijanom prije programa kako ljudi nisu ni svjesni koju razinu kvalitete dobiju svake godine na Lipotiju, Kamenu Kameniton. Mislim da je to stvarno veliko dovesti. Ovoliki broj inozemnih grupa, ovoliko egzotičnih grupa koje su prošle kroz ovih 15 godina, ja se posebice sjećam, ne znam, Kamčatke, Derviša, Šamana i ti stvari, to su stvarno grupe koje ne mogu dovesti puno veći gradovi, a kamoli općina kao što je Dugopolje.